hitovi koji su obilježili Doru. U izvedbi pjevača koji imaju šansu. Predstavljati Hrvatsku na Eurosongu u Rotterdamu. Pripremite se za Eurosong od doma. Dora Edition. Svi ovogodišnji sudionici Dora na jednom mjestu. Vrijeme je za Eurosong od doma, Dora Edition. Dobrodošli. Divlji vjetre tu na moj prag, uvelo lišće donesi mi i kišu neka ostavi trag. Tuge u bojama jeseni, a činilo se zauvijek smo, dušom i tijelom zaneseni. Ostaje mi tuga u bojama jeseni. Pozdrav svima, ja sam Nina Kraljić i ove godine se gledamo na Dori s mojom pjesmom Rijeka. E sad, zašto je ta pjesma po meni najbolja za biti predstavnica na ovogodišnjem Eurosongu? Zato što je užasno epik, zato što je užasno snažna i zato što je užasno uvjerljiva. A zašto bi ja bila najbolja predstavnica na Eurosongu? Pa zato što sam već bila. Ne samo to, nego sad imam nekakav lagani upgrade, ne samo po pitanju kose, nego jednostavno točno znam što želim. Došla sam do tog pointa kada sam stilski usmjerena, po imidžu usmjerena, već sam prošla tu školu pa znam kako to ide, samo što ovog puta zaista mogu biti svoja. I pjesma je apsolutni ponos cijelog tog balkanskog izričaja i doslovce 100% kupujemo hrvatsko, tako da mislim da zapravo nema idealnijeg kandidata od mog tima i mene, pogotovo kad vidite nastup bit će vam sve jasno. Tako da, evo, naravno glasite onako kako osjećate što vam se najviše svidi, ali ja koja sam veliki perfekcionist i uvijek nađem manu u nečemu što radim, ovog puta moram reći da mane teško nalazim, što puno govori, tako da jako se veselim da pjesmu čujete i doživite i pusti svima bok. Još jedan dan je prošao, još jedno mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me kroz godine i krade san, dok novi ne svane mi dan. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude, neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude, neka me bez tebe ne probude. Još jedan dan je prošao, još jedno mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me kroz godine i krade san, dok novi ne svane mi dan. Neka me bez tebe ne probude,
Možda ću tad reći ti sve, ali danas još ne, to ne rade. Velike djevojke, ne, one tek nasmiješe se i odu bez tuge, jer tuga dolazi kasnije. Tuga dolazi kasnije. Veliki pozdrav svima, ja sam Bojan Ja sam Ashley. i mi ćemo vam na Dori pjevati pjesmu Share the love. Opisati pjesmu u 3 riječi: Ljubav zajedništvo. i nada. Mi smo najbolji da predstavljamo Hrvatsku na Eurosongu, upravo zato jer naša pjesma će pružiti utjehu svima koji će čuti i u Hrvatskoj, a i u Europi. Puno ljudi se mučilo tokom godine i sa potresom i pandemijom i smatramo da trebamo jedni druge više nego ikad. Želimo pokazati da smo jaki i želimo podijeliti ljubav, share the love, sa cijelom Europom, sa pričom s kojom se svi mogu poistovjetiti. Upravo ovo pjesma definira hrvatske ljudi koji su pokazali ovo teško razdoblje da trebamo dijeliti ljubav. Share the love. Pozdrav u Dašbo! Bok! Što je to tako snažno da pogledaš? Možda znak da sam čovjek kojeg želiš kraj sebe. Jedna iskra je dovoljna da zapali vatru, da ispustim glas. Nježno ljubiš mi vrag kao stranac u noći iz mog sna. Obećaj mi da smo život i ja, jedna olujna noć, mokra sva od dodira. U meni sve gori pod rukama tvojim, ja umirem sad. Obećaj mi da smo snaga valova, podivljali žar na vrelim usnama, to čarobno jutro u očima mojim. Kad tvoja sam sva, Kad moja si sva, odjednom ti ujutru što kraj mene drijema, ti, a činilo se nikog nema, ti, odjednom ti u kapi kiše, ti, a činilo se nikad više. Nina, Ashley i Bojan odlično su nas zagrijali na samom početku. Jedva ih čekamo vidjeti na pozornici Dore, gdje će im društvo praviti i Sandi Cenov. Evo što nam je o pripremama za nastup otkrio u kratkom razgovoru. Ja sam Sandi Cenov, sudionik ovogodišnje Dore i drago mi je što sam sudionik i veselim se tome. Pjesma Kriv je jedna klasična balada, onako u mom stilu, koju smo radili u studiju kad je pala ideja u studiju, ajmo mi to prijaviti na Doru. Ništa se ne događa u hrvatskoj glazbi, korona nas je sve, što bi se reklo, zaustavila u svim planovima, pa smo je prijavili bez nekih očekivanja, da budem iskren, i evo, prošla je i ja sam presretan da će se nešto u mom glazbenom životu događati. Pa inače sam ja autor velike većine pjesama u zadnje vrijeme. Ovo nije moja pjesma, nazvao me Fajo, tekstopisac kojeg iznimno cijenim i dobar mi je frend, i rekao je moraš čuti pjesmu, mislim da ti pjesma leži. Ja sam je probao otpjevat i to je to. Pa nisam ništa očekivao, moram priznati da smo to poslali ovako. Pa šta bude? I evo, prošlo i svi smo se jako razveselili.
Moja očekivanja su na pravi način predstaviti Hrvatskoj i balkanskoj regiji cijeloj pjesmu. Mislim da je to najbolja moguća promocija jer svi jako dobro prate Doru, pogotovo stoga što se ništa ne događa na glazbenom nekakvom planu tih dana u Hrvatskoj i mislim da će to biti veliki uspjeh. A dalje o pobjedi moram iskreno reći da ne razmišljam za sad. Ali ako se desi, onda ćemo razmišljati o tome. Pa to je nešto strašno što sam mislio da se nikad neće dogoditi, da najteže je zapravo pjevati bez publike i taj pljesak publike je ono zbog čega smo se svi počeli baviti uopće ovim poslom. Ja sam jako dugo u tome i ne pamtim ovakvu situaciju. Ovo je nešto van svih mojih najcrnjih spoznaja da će to biti tako, ali evo tako je i moramo nastaviti živjeti. Pa ovih dana sam upravo u pregovorima sa pratećim timom, neću ništa više otkrivati o pratećem timu koji će biti sa mnom na bini, ali bit će još, neću biti sam na bini. A bit će u stilu pjesme. Pjesma je lagana, tako će biti sve. Vrlo romantično kao što sam navikao, ja mislim, svoju publiku na romantične pjesme. To sam pravi ja. Suradnja s HRT-om je izvrsna, sve je vrlo profesionalno, kao što smo to i navikli, da budem iskren kod HRT-a. Sve se zna, sve je onako kako se dogovorimo, tako je, točno u minutu. Svi dogovori za sad štimaju, nadam se da će štimati do kraja, mora štimati, zašto ne bi štimalo. I ja se prepuštam se Hrvatskoj televiziji da oni to odrade najbolje što mogu i znaju, a ja ću najbolje što mogu i znam nastupiti. Pa oba dvoje je bilo jako slatko, međutim moram izdvojiti taj prvi nastup 93. To je bilo na samom početku moje ozbiljnije karijere gdje sam jako još bio uplašen i onako jedna pozitivna trema, ali jedno veselje i jedno uzbuđenje kakvo bih htio svim onima koji nisu tako iskusni u ovom poslu, ta uzlazna putanja je nešto fantastično. Pa veže me, ja sam Opatijac porijeklom, stari mi je iz Opatije, pa je Dora jednako Opatija, Opatija jednako Dora. Tulumi, ludilo, pola Hrvatske je tamo uvijek bilo. Taj vikend je onako, imali smo dojam da je Opatija jedan pravi mali Monte Carlo i da su svi ljudi tamo, da je to najvažnija stvar. Tako smo mi imali dojam kad smo bili tamo. A kad gledam na televiziji, profesionalnost, najbolji light, najbolji sound, sve naj. Pa potrebno je ono što u zadnje vrijeme nekako čini mi se ubijaju u mediji, ja ne znam zašto, zato što valjda da ljude ne dekoncentrira previše, a to je emocija. Mislim da je generalno iz glazbe nestala emocija u odnosu na ono što je prije bilo, tako da ja mislim da je zaista i dalje samo emocija ono što pokreće ljude kad čuju glazbu, to je potrebno za pobjedu. Ja sam uvijek bio skloniji tome da mi je važnije mišljenje publike i zbog toga, moja karijera traje tako dugo ko što traje, zato što se nikad nisam povinovao nekakvim žirijima, stručnjacima i to, nego mojoj publici koja voli moje pjesme i moju emociju i to je meni apsolutno dovoljno. O pjesmama Dore, pa joj, šta mi prvo padne na pamet? Pa definitivno Toni Cetinski, Danijela Martinović, puno toga smo se naslušali. Evo, Keđo od prošle godine imao sjajnu pjesmu i užasno mi je žao što nije išao dalje s njom jer je tu bila ta emocija. Pa ja mislim da je to upravo zbog toga što se dodvoravaju na neki način žiriju i struci i idu raditi pjesme koje su možda kvalitetne sa glazbenog gledišta, ali tu se zanemaruje emocija i jednostavnost koju publika prepozna i to je tako.
Ja sam apsolutno pristalica stare škole, pjevanje na hrvatskom. Ako počnemo pjevati na engleski, onda možemo početi i pričati na engleski i onako je toliko engleskih izraza u našem žargonu da ne razumijem zašto. Imamo svoj fantastičan jezik, prekrasan jezik za pjevanje i ne razumijem to. Na engleski odavde smo gdje jesmo. Ako nam uvedu u škole samo engleski i ugase hrvatski jezik, onda ćemo pjevati na engleskom, ali dok nam djeca uče hrvatski, pjevajmo na hrvatskom. Dragi fanovi Eurosonga i dragi gledatelji Dore, ja vam želim puno dobre zabave, sve ovo show biznis i nadam se da ćete ostati prikovani kraj malih ekrana sa onim što vam pripremamo i da će biti puno emocija, puno novih hitova, puno dobre glazbe i da nećete zaboraviti ovu Doru tako skoro. Pogotovo stoga što je to jedino što se događa na glazbenom planu u Hrvatskoj i zato nas gledajte. Bog svima, ja sam Erik i na ovogodišnjoj Dori pjevat ću pjesmu Reci mi. Reci mi je jedna zanimljiva pjesma, drugačija i ja bih rekao lako pamtljiva pjesma. Ovo mi je prva Dora pa me to posebno veseli i također me veseli što ima jako puno mladih izvođača, tako da siguran sam da ćemo na Euroviziji ove godine imati najboljeg mogućeg predstavnika i da ćemo se pokazati u najboljem mogućem svjetlu. Hear me out. I know I probably should go back and walk the line, but I didn't mean that, that's just fine, 'cause I don't care what they may think. My destiny just happened in the blink. Tell me why, oh why do I lose my cool when it comes to you? Ride or die, don't care if I act a fool when it comes to you. When it comes to you, when it comes to you, oh, oh, oh. Yeah, when it comes to you, oh, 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 yeah. When it comes to you, when it comes to you, there is a light guiding my way, keeping me safe in ocean's range. There in the sky, hiding away, never to die and fade. I know that I'll find your lighthouse, your lighthouse, your lighthouse. Yeah, oh, your lighthouse, your lighthouse. Yeah, yeah. Lako, lako je sve, jer ti najbolje poznaješ me. Dok pred tobom stojim, vidiš da se bojim. Molim te oprosti, ja te volim, stvarno volim. Ja bez tebe ne znam, to više nisam ja. To više nisam ja. Vjeruj bilo gdje sam, znam da tvoja jesam. To ti kaže sjaj u mojim očima. Lako, lako je sve.
Lijep pozdrav svima, ja sam Toma i ove godine ću se na Dori predstaviti pjesmom Ocean of Love. Pjesmu smo napisali Adriana Pupavac, Andras Bjorkman, Kalle Persson i ja, a pjesma je energična, plesna i svjetska. A na pitanje zašto sam baš ja najbolji izbor da predstavljam Hrvatsku na Eurosongu, odgovor vam ne trebam dati jer ćete 13.2. u Opatiji shvatiti zašto sam baš ja najbolji izbor za Rotterdam. Ispod jastuka miris je kašmira, za nas je noća svirat tužnu pjesmu tu, umrijeti od ljubavi dok mjesec pada na nas. Reci da li za nas bio spas. Nema duša snage te da bori se. Ovo je za nas put bez povratka, jer ti odlaziš večeras, samo prate te suze nebeske. Sa 100 dugih godina Bog me kaznio, bez tvog dodira. Nek te zagrli netko sretni, čuvali te svi dobri anđeli. Ma samo neka nađi da nam se zvijezde sve zapale. Jer tvoja ljubav me razapela, odriješila me je mojih grijeha. Svjedok mi Bog, srca mi mog, ova žena zna da ti pripada sva. Marija Magdalena, Marija Magdalena, ova žena zna da ti pripada sva. I'm in love, I'm in love. I need to carry on to the Tower of Babylon. Like a dove, I fly, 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 fly to the Tower of Babylon. I don't wanna be just a passenger. I have magic moments to share with my song. I can be anywhere, I need better place. I think I fell in love. I'm in love, I'm in love. I need to carry on to the Tower of Babylon. Like a dove, I fly, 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 fly to the Tower of Babylon. Wanna go out from Tower of Babylon. Wanna go out from Tower of Babylon. I'm in love, I'm in love. I need to carry on to the Tower of Babylon. Like a dove, I fly, fly, so the Tower of Babylon.
Erik i Toma po prvi će puta nastupiti na Dori, isto kao i Brigita Vuco koja nas kratkim razgovorom vodi u svoj glazbeni studio. Bok, ja sam Brigita Vuco, na Dori ću izvesti svoj prvi singl Noći pijane, što ujedno je moj prvi nastup. Mogu reći da je pjesma koja ima karakter, drugačija je i emotivna je dosta. Pa evo, ovo je moj tim, Dipsi, Goca i Arijan. Našli smo se prije nekoliko mjeseci, mogu oni nešto reći više o tome? Pa znači, našli smo se prvo u studiju od Bontaja jer je ona kontaktirala Young Buddha i onda smo tamo napravili nekakav inicijalni projekt, jel? U nekakvih pola sata sve samo sjelo na mjesto, onda smo doveli kod Arijana i eto, samo onda I shvatili da je Brigita ono što smo tražili, novi moderni zvuk za hrvatsku glazbu koju mi želimo stvariti. I ono, eto, desilo se da smo došli na Doru i ono, sad ćemo vidjeti što se desi na kraju svega. Pa pratimo. Julie, da. Svima doslovno nam je ista pala na pamet pjesma, tako da... To je ona jedina, kao. Da. Pa, eto, kad već imamo priliku ići na Doru, cilj nam je da završimo na Eurosongu i da proširimo taj novi zvuk, naš zvuk i nešto modernije, mladi smo i mislim da zahvalna sam što imamo priliku pokazati se i eto, da ljudi čuju za nas, da čuju našu pjesmu, što smo, mislim sad smo tek počeli, tako da nikad ne znaš. Ovo je samo početak, ovo je samo prva pjesma, bit će još puno toga, ono, i mislim da, ono, ako se mi predstavimo na Eurosongu, da fakat može to biti nešto, ono, nešto novo, nešto, neki val novi da se pokrene, da, ono, nešto što I je za više nego Hrvatsku potrebno u također. hrvatskoj glazbi. Da mi mladi imamo glas. Veliki pozdrav svima, mi smo Gambi. Evo, kao što možete vidjeti na našim licima, javljamo vam se sa zadnjim atomima snage nakon cjelodnevnog snimanja spota za pjesmu Zaljubljen, koju ćemo izvesti na Dori, a koju je napisala Marija Mirković, inače članica grupe The Fry. A možemo li opisati pismu u 3 riječi? Možemo, pjesma je grandiozna, moćna i ljubavna. I kako da vam mi sad kažemo zašto smo mi baš ti koji bi trebali Hrvatsku predstavljati na Eurosongu? Pa evo, za nastup na Eurosongu potrebno je puno faktora, ali možda je najglavniji od njih da je pjesma dobra i da je pamtljiva. Mi mislimo da je Zaljubljen upravo to. Zato vidimo se 13.2. u Opatiji. Pozdrav! Ja ti priznajem sve, sve je glupo sad bez tebe. I dok zlatna kiša pada na grad, ko zna gdje si ti sad? Moja ljubav si ti, ovo je vrijeme bez milosti. Ti si divlja rijeka na putu mom, a ja te volim i s njom. Sunce moru putuje, moje srce luduje. Daj mi snage, sveta ljubavi. Sunce moru
simpatije. Budi seksi cool i odvedi me u sjednjima ljubavi. Budi seksi cool, sada trebam te, sama nećeš zaspati. Budi seksi cool i odvedi me u sjednjima ljubavi. Ljubav jedne žene teče mi kroz vene, smiri se pa krene kad je najgore. Ljubav jedne žene teče mi kroz vene, smiri se pa krene kad je najgore. Ma kad je najgore. Ostani ovu noć kad svi mi prijete, ostani. Zagrli me kao dijete, ostani. Kad sva si ljubav moja, samo ti. Ostani ovu noć kad svi mi prijete, ostani. Zagrli me kao dijete, ostani. Kad sva si ljubav moja, samo ti. Ostani da me čuvaš kada zasnu anđeli. Bog svima, ja sam Mela Orešković i ove godine na Dori ću pjevat pjesmu Come This Way. Kada bi trebalo pisati pjesmu u 3 riječi, to bi bile moćna, ima neki retro touch i čvrsta. Gledajte me na Dori i ako vam se sviđa pjesma, slobodno glasujte za mene. Vidimo se, bok! Hear me out. I know I probably should go back and walk the line, but that ain't me. That's just fine, 'cause I'm okay with anything. My destiny just happened in a blink.
Veliki pozdrav svim fanovima Eurosong HR-a. Ja sam Beta Sudar i na ovogodišnjoj Dori predstavit ću se sa pjesmom Ma zamisli. Pjesma je brza, plesna i provokativna. A zašto bi ja trebala pobijediti na Dori, vidjet ćete na live nastupu 13.2. Priznaje, nisi još zaboravljen, a doznajem, svo si vrijeme bio njen suzama. Ja rugam se i poslije sveg ne mrzim te. Dolazi novi dan i godina, osjećam miris novog stoljeća. Ostani zauvijek tu, u ovom starom vremenu. Sada čista kao rijeka, moru pobjegla, samo da ljubav je tu, da me čuva. Hodam sama satima, gledam tužna lica ta, sreću čuvam u sebi, da je netko ne zgrabi, jer u jednoj ulici dobro znam da živiš ti. Sam ja, da si moja sudbina, nemoj nikom pustiti da nam ovo uništi. Sasvim sigurna sam ja, da sam tebe sanjala, nemoj nikom pustiti da nam ljubav uništi. Hey, hey. Pozdrav od Roka svim pratiteljima i čitateljima eurosong.hr. Pa prvenstveno je bila već velika čast za mene uopće pojaviti se na toj prvoj povratničkoj Dori. Znam da mi je stalno bilo u glavi kao kako bi bilo super upast na Doru, pokazati se ljudima, u biti kako bi to bio jedan odličan push, jedan super početak karijere, a o ishodu kakav je bio uopće nisam niti mogao maštat, tako da super je osjećaj, stvarno jedno fantastično iskustvo za cijeli život.
I evo dan danas kad se pokušavam sjetiti tog proglašenja i svega skupa, samo se sjećam da je to stvarno bio jedan vrtlog emocija svakakvih. I sjećam se da sam nekako iz green rooma došao do pozornice držajući se za glavu, ali eto, stvarno mislim da i dan danas još nisam shvatio šta se tu zapravo dogodilo sa mojih 18 godina tadašnjih. Pa Doru pratimo zapravo familijarno od malena, stvarno mislim da je prva Dora koju se ja sjećam bila kad je pobjedila Claudia Beni s pjesmom Više nisam tvoja i nekako od tad pa nadalje smo stvarno svake godine pratili Doru dok se nažalost nije ukinula, ali evo sad se vratila što me stvarno veseli. A što se tiče očekivanja na Dori 2019. pa evo kao što sam već rekao, stvarno nisam ušao s nekim ogromnim očekivanjima. Inače u talent showima u kojima sam bio, u kojima sam se prethodno natjecao, nikad ne volim ulaziti sa nekim velikim očekivanjima jer se čovjek zna razočarati, to jednostavno ne bude onako kako smo mi zamislili. Ali s druge strane moram priznati da smo stvarno, cijeli tim i ja, jako vjerovali i u pjesmu. Pa već od samih priprema za Eurosong koje su krenule od same Dore, znači imali smo točno 3 mjeseca pripreme, nekako je stvarno vladala pozitivna atmosfera u timu, bili smo tu stvarno svi za svakoga i borili smo se herojski. Nije ispalo kako smo se nadali, kako smo mi to zamislili, ali mislim da je najbitnije to da smo stvarno izvukli 100% iz našeg nastupa. Bili smo prezadovoljni i smatram da smo Boje lijepe naše stvarno predstavili u najljepšem svjetlu. Pa evo sa svojim prijašnjim iskustvom kojeg sam stekao, svakako smatram da kogod bude pobjednik Dore 2021. godine, da ga čeka jedno uzbudljivo, predivno, ali isto tako i naporno iskustvo, pogotovo evo uz cijelu ovu situaciju s koronavirusom. Mislim da će ovaj Eurosong biti najposebniji, najspecifičniji do sad. Dragi fanovi Dore i Eurosonga, dragi čitatelji i pratitelji eurosong.hr, želim vam svima svako dobro, nadam se da ste svi zdravi i živi i naravno veselim se Dori, nadam se da se i vi veselite Dori 2021. Savjetujem vam da pratite sve najnovije vijesti o Dori 2021. na portalu eurosong.hr. I to je to, iščekujemo 13. veljače i šaljem vam velike pozdrave. Hvala Roku na svim savjetima i iskustvima. Vjerujem kako će biti od koristi i našim idućim glazbenicama. Slijede nam Bernarda i Albina. Bog svima, ja sam Bernarda i na Dori ću otpjevati svoju pjesmu Colors. Pjesma je moćna, pozitivna, energična i mislim da ima potencijal za eurovizijsku pozornicu. No, ko će na kraju krajeva biti najbolji predstavnik ili najbolja predstavnica za Euroviziju, to će se pokazati na nastupu. Uglavnom, upali smo među najbolje na Dori i svima ja želim puno uspjeha i zabave i neka najbolji pobjedi. You make me feel, you got me deep inside this love. You make my heart go. When I saw your eyes, boy, you're just like a movie, black and white. You make me go, straight out of my mind. I swear that I will remember roses and horses
make it forever, and I'll go crazy. I'll go crazy for your love, crazy. I'll go crazy for your love, la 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 la. Love, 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 love. Oh, yeah, yeah. Ooh. Here we stand, face to face, running out of time. What's done is done. I can't rewind. Got dirt under my nails. Oh, you let me stay under your skin, but I got you bleeding. Oh, stay out, do better. I swear it's all or nothing beneath the falling sky. I'm here for redemption. I'm here, I'll stay for nothing. Won't you? I don't lie. I'm here for redemption. I'm here, I'm here. Rewrite every thought you ever wrote. Throw away that one no quote. Don't be the captain of your sinking boat. Redo everything you ever did. Don't need no self-help books to read. Hold on, stop, get your bottom out of your seat. You gotta go, go, go. Don't give up. You let it show, show, show what you got. Don't let them blow, blow, blow. Blow your mind anyway. You gotta go, go, go. Don't give up. You let it show, show, show what you got. Don't let it blow. Blow your mind anyway. Blow your mind anymore. Pozdrav svim fanovima Dore i Eurosonga, moje ime je Albina i ove godine ću vam se na Dori predstaviti sa svojom pjesmom TikTok. Moja pjesma je jako moderna, mislim da je jako catchy i ono što je najbitnije ima taj eurovizijski prizvuk, odnosno taj eurovizijski sound. To su nekako 3 karakteristike koje najprije vežem uz pjesmu TikTok. Zašto mislim da smo moj tim i ja najbolji izbor za Eurosong? Pa upravo zato što nekako od početka smo jako profesionalno pristupili svemu tome. Prepoznali smo pjesmu, prepoznali smo u kojem smjeru treba ići i stvarno su svi članovi tima, što bi se reklo, na nivou. I svi smo se jako dali u sve ovo. Pripremamo se zapravo kao da nam je ovo nastup na Eurosongu. I uvjerena sam da će publika to prepoznat. Također mislim da je ključ sama pjesma, jer da pjesma nije takva sama po sebi, nekako sav taj trud i sve to možda ne bi imalo smisla, kao ni sam scenski nastup i sve ostalo što dolazi u paketu s tim. Tako da mislim da pjesma ima stvarno sve što bi jedna eurovizijska pjesma trebala imati. Dapače, mislim da Dora nije baš vidjela nešto poput ovog što ćemo vam mi pripremiti, to je što smo već pripremili. Tako da evo, gledajte nas, pratite nas i jedva čekam da čujete i vidite moju pjesmu. Usa! Lako, lako je sve, uvijek kad imam te. Vjeruj bilo gdje sam, znam da tvoja jesam,
to ti kaže sjaju mojim očima. Lako, lako je sve, jer ti ne ostavljaš me. Kad ti se ne smiješim, znam da tada griješim. Ja sam samo žena što se prepušta zadnjim snagama. Sad stojim tu pred tobom, dušu razdiru mi bure nemira. Teže mi je riješit ovu bol sa sobom, jer ti si prevaren, a mene ubija. Lako, lako je sve, jer ti najbolje poznaješ me. Dok pred tobom stojim, vidiš da se bojim, jer na licu mome piše izdaja. Da te volim ako nebo da stotinama godina, da ti lice ljubim, zagrli me prije sna stotinama godina, da te sretnu budim ja, srećo beskrajna. Da te volim ako nebo da stotinama godina, da ti lice ljubim, zagrli me prije sna stotinama godina, da te sretnu budim ja, srećo beskrajna. Znaj ti si jedina od svih čije lice Bog je dirao. Znaj da te savršeni stih među anđelima birao. Htio sam da budeš ti, moje svjetlo ljubavi. Da te volim ako nebo da stotinama godina, da ti lice ljubim, zagrli me prije sna stotinama godina, da te sretnu budim ja, srećo beskrajna. Bježim od tvog dodira kao snježna lavina, nisam ne zna što sam ti pripremila. Kad krenem ne odustajem, ljubiti ne prestajem, noća za nas vrijede nova mjerila. Imam usne da te lažem, imam tijelo da pokažem, imam srce koje bježi, uzmi lance pa ga veži. Na sceni Dore predstavit će nam se jedan pravi iskusni glazbeni duet. Oni će nam pjevati pjesmu Zapjevaj slobode. Vjerujem kako već pogađate da je riječ o Toniju Cetinskom i Kikiju Rahimovskom koji su sa nama. Kiki, reci mi za početak kako je uopće došlo do suradnje? Ovaj gospodin kojeg držim u ruci, ja sam njegov veliki fan, to je gospodin veliki pjevač Mirko Cetinski i od uvijek sam sanjao da ću imati sa njim duet. Ali je došlo do nekih problema. Ja sam slučajno poslao mail sa pjesmom njegovom sinu Toniju. Onda malo kad sam bolje razmislio, pa čekaj, ipak možda Toni, on je puni arenu u 5. mjesecu, pa možda me pozove da ja pjevam s njim, možda je ipak bolje da s Tonijem pjevam pjesmu. Tako da zapravo je super kombinacija ispala. Evo sa mojim kolegom Tonijem
ću nastupati na Dori. Na Dori. Kako god bilo, rekli bismo ugodno s korisnima. Toni, koja je tvoja strana priče? Meni kad su poslali pjesmu, ja sam shvatio, ok, moraš snimiti duet, pa to ti je ono kolega, čovjek s kojim si pjevao x puta sa Tomcima na njihovim ovim humanitarnim koncertima. Ma milion puta se zezao, noći gubio. Pa što ne bi sa Akijem snimio duet? Kasnije čujem da u stvari ta pjesma ide na Euroviziju. I da uopće nije Aki u pitanju. Kiki je još možda jednu klasu bolji. Malo bolji. Ima bolju startnu poziciju. Ima taj gen u sebi. Ima poletnost, ali još nešto vrijedno ima, najvrijednije, što će pokazati sama pjesma. On je autor i to jako kvalitetnog teksta i glazbe. To ćemo imati prilike sve čuti 13.2. ali Toni, malo tko vas je očekivao ponovo vidjeti na Dori. Znamo da ste Hrvatsku već predstavljali 94. godine na Eurosongu. Da nije tako dobra pjesma, ne znam da li bi išao uopće na festival. Nisam imao tih potreba i ambicija, ali eto. Ko da su znali oni koji su me preklani tamo u Opatiji pitali da li postoji šansa da ikad opet ideš na Doru. Ja sam rekao nikad, ne reci nikad, ali teško. Međutim, eto, korona je učinila svoje. Vidite. Kiki, vi jednako tako imate iskustvo nastupanja na Dori. Prije nekih 15 godina sam bio na Dori, sjećam se toga, kao da je bilo jučer, a pogotovo štikla od Severine, tog se najviše sjećam, stvarno je lijepa štikla. Tad sam bio sa grupom Raspa Show i šta me zapravo potaklo da se vratim na Doru? Pjesma koju sam napisao, koja govori o svemu ovome što nas je zadesilo i puno više od toga, ali eto, ljudi će to čuti na Dori. I mislim da je Dora zapravo najbolja platforma za pjesmu sa takvom porukom. Nisam nešto pretjerano razmišljao, tako zapravo idem srcem i tak mi je najbolje. I super mi je da je Toni tu sa mnom uz mene i eto, i on i ja ćemo dati sve najbolje od sebe da tu poruku iznesemo van. Puno sreće vam želim, a mi dalje nastavljamo s glazbom. Na redu su Filip Rudan i Mija Negovetić. Bok ljudi, ja sam Filip Rudan i na Dori ću izvesti pjesmu Blind. Evo, pjesmu bi mogao opisati kao romantičnu, metaforičku i pomalo dramatičnu, ako se tako može reći. Sebe kao izvođača smatram dosta fokusiranim. Pjevam i stvaram sa emocijom i svaki djelić te emocije pokušavam iznijeti van kada nastupam. I zato možda sebe smatram potencijalnim predstavnikom Hrvatske na Eurosongu, ali evo, to ćemo sve vidjeti. Lightning strikes on the sea, breaking waves around me, stormy tides, and I feel my ship capsizing. Out of sight, saving shore, ever gone, evermore. Ropes untied, rain that pours, the water's rising. Devastating times, I keep this hope of mine, even in the darkest night. 'Cause there is a light guiding my way, keeping me safe when oceans rage. There in the sky, hiding away, never to die and fade. I know that I find your lighthouse, your lighthouse. Nema duša snagite da boli se. Ovo je za nas put bez povratka, jer ti
odlaziš večeras, samo prate te suze nebeske. Za 100 dugih godina Bog me kaznio bez tvog dodira. Nek te zagrli neko sretni, čuvali te svi dobri anđeli. Samo nekad me nađi da nam se zvijezde sve zapale. Zvijezde sve zapale. Bog svima, ja sam Mija Negovetić i na Dori ću se predstaviti s pjesmom She's Like a Dream. Pjesmu bi opisala kao energičnu, moćnu i pozitivnu. Mislim da svatko za sebe misli da je najbolji izbor za Eurosong, ali isto tako mislim da je moja pjesma dosta moćna, ima jake autore i nosi jaku poruku. Dugo te nisam vidjela i sada k tebi putujem. Na hladnom staklu prozora ja sam napisala tvoje ime još. Rijeka Genova, dugo te nisam vidjela. Da li još si onaj koga znam? Ovaj vlak je ugodan, ali ja sam nemirna. Sto bevendo il terzo caffè sul treno per Genova. Da li voliš me još? Reci mi che dice il tuo cuore. Da li smo još zajedno? Ako ljubav nije to, reci mi che cosa è l'amore. Da li smo još zajedno? Jednom kad zaboraviš mi ime i krevet hladan postane, kao snijegom okovane zime, kad ništa ne preostane. Ja ću te voljeti tad. Divi vjetre u tišini, ostavi me gdje sam. Svaka riječ sad prostaje. Odlazi i pusti me da ne znam kako čovjek postaje. Ono što nisi više. Divlji vjetre tu na moj prag, uvelo lišće donesi mi i kišu neka ostavi trag. Tuge u bojama jeseni, a činilo se zauvijek smo, dušom i tijelom zaneseni. Ostaje mi tuga u bojama jeseni. Divlji vjetre, i kišu neka ostavi trag. Tuge u bojama jeseni, a činilo se zauvijek smo,
Poštovani pratitelji portala Eurosong.hr, vidjeli ste sve natjecatelje ovogodišnje Dore 2021. Za sve nestrpljive 6. veljače na YouTube kanalu Hrvatske radiotelevizije puštamo jednominutne isječke svih pjesama, pa se možete dobro pripremiti za samu završnu večer koja je na rasporedu 13. veljače na prvom programu Hrvatske radiotelevizije. Vjerujem da ćete nas gledati. Srdačan pozdrav! I naša emisija je došla do kraja. Iako smo mi završili, uzbuđenja tek slijede. Dan prije Valentinova dobit ćemo pobjednika Dore 2021. godine. Sve najnovije informacije i vijesti pratite na našem portalu Eurosong.hr, na našim društvenim mrežama, te se pretplatite na naš YouTube kanal. Hvala vam što ste bili uz nas i doviđenja!